Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. Kad Sin čovječi dođe u slavi i svi anđeli njegovi s njime, sješće na prijestolje slave svoje. I sabraće se pred njim svi narodi, a on će ih jedne od drugih razlučiti kao što pastir razlučuje ovce od jaraca. Postavit će ovce sebi s desna, a jarce s lijeva. Tada će kralj reći onima sebi s desna: Dođite, blagoslovljeni oca mojega, primite u baštinu kraljevstvo pripravljeno za vas od postanka svijeta. Jer ogladnjeh i dadoste mi jesti, ožednjeh i napojiste me, stranac bijah i primiste me, gol i zaogrnuste me, oboljeh i pohodiste me, u tamnici bijah i dođoste k meni. Tada će mu pravednici odgovoriti: Gospodine, kada te to vidje smo gladna i nahrani smo te, ili žedna i napoji smo te? Kada te vidje smo kao stranca i primi smo, ili gola i zaogrnu smo te? Kada te vidje smo bolesna ili u tamnici i dođo smo k tebi? A kralj će im odgovoriti: Zaista kažem vam, što god učiniste jednomu od ove moje najmanje braće, meni učiniste. Zatim će reći i onima slijeva: Odlazite od mene prokleti u oganj vječni, pripravljen đavlu i anđelima njegovim. Jer ogladnjeh i ne dadoste mi jesti, ožednjeh i ne dadoste mi piti, stranac bijah i ne primiste me, gol i ne zaogrnuste me, bolestan i u tamnici i ne pohodiste me. Tada ćemo i oni odgovoriti: Gospodine, a kada te to vidje smo gladna ili žedna, ili stranca, ili gola, ili bolesna, ili u tamnici i ne posluži smo te? Tada će im on odgovoriti: Zaista kažem vam, što god ne učiniste jednomu od ovih najmanjih, ni meni ne učiniste. I otići će ovi u muku vječnu, a pravednici u život vječni. Hvala Isus i Marija, svako ti dobro, mir i blagoslov tebi, dragi brate, i tebi naravno, još draža sestro. Evo, započeli smo nedavno i korizmu, to najljepše vrijeme u crkvenoj godini kada se duh svakog čovjeka, svake duše budi kako bi tragao za riječju Božjom. Nema nečeg boljeg, nema nečeg fantastičnijeg, nema nečeg dražeg za svakoga onoga koji želi duhovno rast. I korizma nije naravno samo eto tih nekih par razmatranja, nego korizma je upravo to duhovno proljeće gdje se sve gleda i što ti se događa i gdje putuješ, što kupuješ, što plaćaš, s kime se razgovaraš, s kime se svađaš. Sve to nekako vodi nekamo i zajedno ćemo ići tim putem i otkriti gdje nas Gospodin želi dovesti. A danas, evo na početku korizme, slušamo jedno predivno evanđelje koje se inače sluša i na kraju godine crkvene, prispodobi Krista kralja, gdje je prikazan taj kralj koji zapravo simbolizira Isusa, Krista, kako sudi, kako raspodjeljuje. Tu je jedna fascinantna stvar, to je da je uistinu prikazan kao pravi kralj. Zašto to naglašavam? Zato što danas ta riječ kralj, pogotovo u engleskom jeziku, ono, the king, se koristi u različitim kontekstima, kao da je nešto super, ono, imaš ono king size, ono, kraljevska veličina, on igra kao kralj, to on je kralj, ne znam, bejsbola, kralj košarke, kralj nogometa,
Dok evo ovdje vidimo što zapravo pravi kralj radi. Pravi kralj sudi. Pravi kralj raspoređuje. Zapravo bavi se s onim čime, vjerujem, većina nas se i ne bi htjela tako baviti. Raspoređivati, aha, ko je kome neku pravdu krojit, koja koliko god to lijepo zvučalo, da ja odlučujem. Ali kada se pred tobom nađu takvi zadaci, kada ne možeš razlučiti što je dobro, što je loše i kada znaš da kako god presudiš, uvijek će ispasti krivo, ne možeš učiniti točno, sigurno ćeš pogriješiti, kako je govorila Mordana Hugo u onoj igri, onda nije biti lijepo kralj. Onda je to vrlo zahtjevno. A mi smo upravo pozvani biti kraljevi, i to pravi kraljevi u našem životu, da kraljevski dobro razlučujemo što je dobro, što je zlo i gdje je Krist. Da njega možeš susresti, da njega možeš prepoznati. Pravi kralj je onaj koji kraljevski služi. I to je na njegova veličina. Jer to je ono što nitko zapravo ne želi. Sjećam se jednog predavanja iz filozofije, povijesti filozofije, gdje smo govorili o Aristotelu i zapravo je govorio Aristotel, pa nijedan pravi vladar ne želi biti vladar. Nije da ne želi, želi, ali to je toliko nezahvalan posao, toliko težak, toliko zahtjevan, da svi koji ga dobro rade, ne žele ga duže raditi. Upravo nešto tako vidimo i ovdje, samo što ga Isus želi činiti. Jer on prihvaća upravo taj posao donošenja pravde onim malenima, onim ugnjetavanima. A to smo, dragi brate, i da još draža sestro, ne zaboravi i ti i ja. Zato prihvati svoju malenost, svoju ograničenost, ovu korizmu, ove pokore, ove zadatke i kreni u život kako bi ti doživio Isusa. Svako ti dobro.